Moja generacija do neolimpijade 84. ostao samo priče roditelja, propale bob staze kao spomenici. Jes malo ostalo olimpijskog duha, ali to svake godine se sve manje i manje to osjeti. I naravno, ostalo mi je 3 mjeseca leda godišnje. Ono što je meni neka kolekcija, a vjerujem i drugima, jeste to da iz prošlosti čovjek treba uzeti onoliko koliko mu je potrebno samo da nastavi putanju prema naprijed, odnosno prema dalje. Ja sam ponosan na svoj grad Sarajevo zato što je ovdje održana olimpijada. I nadam se da će još mnogo puta da se održi olimpijada ovdje, jer imamo stvarno kvalitetne planine i kvalitetnu... šta još? Ne znam. Kvalitetnu zrak. Imamo planine, imamo... Kako ovoj našoj djeci, kako to u ovoj državi obezbijediti bilo kome da se bavi na tom nivou sportom, da može se takmičiti sa takvim sportskim velikanima. Molde je Amon Emrić. Vratio bi se odmah kad bi imao uslove dobre ovdje. Ne bi razmišljao uopšte o tome. Ja ću uvijek ostati u Sarajevu, generalno u Bosni i Hercegovini, jer to je moja država, ja ne želim nigdje drugdje da ide. Bosna nije savršena, ali je moja Bosna. Ne znam što bi ti rekao. Ne znam, hoću li ostati Norveško, ne znam gdje ću.